Poreću je ovaj tjedan održano vinistrino ocjenjivanje vina i jakih alkoholnih pića. Najavljena je i ovogodišnja 29. vinistra koja će se održati prvi vikend u svibnju. Ove godine srušili smo sve rekorde u svim segmentima ocjenjivanja i to od samog početka vinistrinog ocjenjivanja. Znači imamo 700 uzoraka, odnosno 30% više nego prošle godine. Od tih 700 uzoraka imamo 317 uzoraka Malvazije koje dolaze naravno iz Hrvatske, ali redom i iz Slovenije, Italije, Srbije, Portugala, Španjolske i Grčke. Onda imamo 325 uzoraka vina i 58 uzoraka jakih alkoholnih pića. Naravno kako nam je narastao isto broj uzoraka, narastao nam je ovaj broj ocjenjivača, tako da ih imamo više nego ikad. I to je 90 ocjenjivača iz 17 država, odnosno 20 ocjenjivača više nego prošle godine. Predsjednica ocjenjivačke komisije istaknula je kako se u 9 godina koliko predsjeda ocjenjivanjem vidi veliki napredak u proizvodnji, ali i kvaliteti ocjenjivanja. So this is my ninth year of coming to this competition and being chair of the competition, and entries are 30% up this year, which I think suggests that we're doing a good job in judging the wines. 2022 wasn't the easiest year for winemakers because everybody knows it was such a hot, drought-affected year, but saved by rain in August. So the best producers have managed to make some lovely wines in spite of the challenges in the vineyards. And it's particularly exciting to see the local grape varieties like Terroir and Malvasia actually reaching a new level of quality and a more sophisticated way of thinking. Winemakers, I think, have confidence in their grapes now and are making better quality through better grape growing, better understanding micro locations rather than just throwing more winemaking at it. Ocjenjivači su imali težak zadatak odabira najboljih vina u kategorijama, posebice kod svježe Malvazije. Danas smo kušali mlade Malvazije berbe 2022. Znamo da je ova berba bila izrazito sušna, tako da su vina prije fermentacije, u stvari moštevi, sami vinari to znaju, imale jako visoke koncentracije i šećera i kiselina. I odavala se da će biti po parametrima jedna jako dobra berba, što se na kušanju i pokazalo, jer u finalu kad smo dobili 5 Malvazija u sučeljavanju, jako teško se bilo odlučiti koja je najbolja. Karakteristika ove berbe je da ima različitih stilova, znači ima onih koji imaju onaj old school, što bi se rekla, malo stariji stil, ali to ne znači da su ta vina manje vrijedna i ima jako modernih i elegantnih Malvazija. I sad, takve stilove smo dobili i u samom sučeljavanju i zbog toga je bilo dosta teško se odlučiti, jer ovisno o nekom meniju koji ćete jesti ili o vašem raspoloženju ćete izabrati jednu ili drugu, ali nijednu od ovih ne biste odbacili. Tako da, evo, kažem, možda će po meni prevladati jedna između Malvazija, niti modernog, niti baš starinskog stila, ali koja ima bogatstvo tijela, znači i slanost i mineralnost i aromatiku tipičnu za sortu. Sve je spremno za ovogodišnju izložbu gdje će svoja vina predstaviti 70-ak vinara. Kad se sjetimo od one prve vinistre pa do danas, vinistra je zaista narasla i postala nešto posebno i nekakvo mjesto okupljanja gdje stvarno u vrijeme vinistre svih ovih godina, pa tako će biti i ove godine, evo po informacijama turističke zajednice, svi hoteli će biti puni, svi kapaciteti puni, grad će živjeti kao u špici turističke sezone, a s druge strane ova godina, kako ste rekli, posebna je na način jer tjedan nakon, vikend nakon dolazi ova velika svjetska vinska manifestacija, konkurs Mondial de Bruxelles, koja okuplja veliki broj, veliku količinu ocjenjivača iz cijelog svijeta, ako se ne vara nešto preko 350, i to je jedna velika šansa za sve nas, za proizvođače, za vinare, za ugostitelje, za obrtnike, kako za Poreč, tako za Istru, a mogu reći službeno i za cijelu Hrvatsku, jedna velika, velika promocija svjetska za našu enogastronomsku ponudu. Tako da evo, mogu stvarno pozvati sve da dođu u naš grad, da ušćašću su vina, da se svi, evo,
podružimo. Bilo je dobro svih ovih godina na Vinistri, pa tako vjerujem da će biti i ove godine. I čak i jedan škalin ću ja reći više, nije samo Vinistra, već i sve ono popratno oko Vinistre, kako sam rekao malo prije, jednostavno naš grad živi onako punim plućima, diše punim plućima kao u špici turističke sezone.